Danas smo u poseti Lipi, Hrvatskom kulturno-umetničkom društvu iz Osijeka, kao uzvratnoj poseti, pri čemu je sve to sastavni deo projekta Ictum Urbis, koji je finansiran od strane grada Novog Sada, Gradske uprave za kulturu, gde imamo više pojedinačnih aktivnosti. Današnja poseta ovde ima za cilj da naš zbor iz Sremskih Karlovaca u okviru samog projekta predstavi pesme, božićne pesme i običaje Srema.
Nalazite se u nekadašnjoj gradskoj vijećnici grada Osijeka, nekada je ovo dakle, bila zgrada magistrata ili što bismo danas rekli gradskog poglavarstva, tako da je ovdje, evo, u ovom prostoru bila vijećnica, a u prostoru ispod nas je muzej osnovan davne 1877. godine. Istovremeno se nalazite, ne znam Gregore, da je možda i to spomenemo, da se nalaze, moram jedino paziti da ne kažem kuća, dakle, nalazite se u najstarijoj javnoj zgradi, dakle, ne kući, nego zgradi, dakle, ovdje u Tvrđi, dakle, zgrada sama po sebi je vrlo interesantna, dakle, najstarija javna zgrada u samoj Tvrđi sa samog početka 18. stoljeća, u kojem je bilo sjedište magistrata ili što bismo današnjim riječima rekli gradskog poglavarstva, a onda je 1877. godine u siječnju jedan trgovac, Franjo Sedlaković, odlučio darovati nekakvih 2000 predmeta, još priručne literature i slično gradu Osijeku sa željom da se u gradu osnuje muzej. I grad je to potvrdio 17. veljače 1877. godine i tada možemo reći da počinje rad Muzeja Slavonije. Iako, dakle, kad je stvarno počeo raditi, teško da možemo utvrditi za te prve godine. Međutim, kada je grad Osijek prihvatio samu donaciju, u prostoriji ispod nas je smještena dakle, ta prva donacija Muzeja Slavonije. Danas Muzej Slavonije je najveći muzej općeg tipa u Republici Hrvatskoj. Što to konkretno znači? To konkretno znači da nismo specijalizirani. A to opet konkretno znači da prikupljamo sve i svašta. Od igle do lokomotive, što bi naš narod rekao. Muzej Slavonije ima 122 zbirke u ovom trenutku, u kojima se nalazi oko 300.000 predmeta, cirka oko tu regije. Tako da, evo, što se tiče dakle, muzeja, mislim da sam onako u šturim crtama rekao otprilike što se tiče muzeja. Jednu stvar moram spomenuti. Dakle, muzej se u ovoj zgradi osnovan, uselio se i onda je trajno poslije Drugog svjetskog rata nastanjen u ovoj zgradi, evo do današnjih dana. Mi smo veliki muzej, istovremeno smo mali muzej, odnosno veliki smo muzej, a djelujemo na jednom relativno malom prostoru. I upravo iz tih razloga nemamo stalni postav gdje bismo mogli prezentirati bogatstvo građe koju imamo. Nadamo se da ćemo neko skoro vrijeme riješiti i taj problem, do tada je situacija kakva je. U ovom trenutku nećete nažalost imati prilike vidjeti izložbu u samome prizemlju. Naime, u prizemlju nećete izložbu moći vidjeti, ali je nema jednostavno. Dakle, uspjeli smo je demontirati, a inače u prizemlju mi postavimo veće izložbe gdje pokušamo prezentirati što veći dio naših građa. Na ovoj zadnjoj izložbi donacije Grgore mislim da je bilo negdje oko 1000 predmeta, grubo rečeno. Onda možete misliti koliko mi možemo prezentirati naših građana svega onoga što imamo. Ali to je dakle, nekakav, ipak alternativa stalnom postavu kojeg nemamo, pa onda uvijek budu nekakve izložbe gdje možemo što više najraznovrsnije građe izložiti. Pored njih, dakle, povremene izložbe, na jednoj od njih se nalazimo i ovdje. Imat ćete prilike vidjeti još jednu izložbu. Što se tiče izložbi, nalazimo se na jednoj izložbi koja se naziva Baranjski šokački vez. Naime, prošle godine naša voditeljica etnografskog odjela je konačno, nije ona je davnih dana dala prijedlog da se Baranjski šokački vez upiše na nematerijalnu listu zaštićene kulturne baštine Republike Hrvatske. To je uspjelo tek prošle godine i onda evo povodom svega toga mi smo ovu izložbu organizirali prvo u Baranji, a onda naša izložba evo gostuje kod nas tijekom ove godine. Iduće godine ćemo se prilagoditi novo nastaloj situaciji, pa planirano je za početak godine da nam ide priča o monetama koje su se koristile na području današnje Hrvatske, jer iduće godine mi mijenjamo opet samu monetu, euro postaje službena moneta u Republici Hrvatskoj. Sada damo jednu malu povijest, da budemo aktualni, da damo jednu malu povijest korištenja moneta na hrvatskom tlu, s obzirom da imamo to bogatstvo da možemo, jedni smo od rijetkih koji to doista možemo za cjelokupni teritorij Republike Hrvatske pokriti, s obzirom da naš numizmatički odjel ima građu od antike do današnjih dana, ali ne samo na ovom prostoru, nego doista
možda ponajveće zbirke, u svakom slučaju Slavonskih Banovaca, ali tu su i novci dalmatinskih gradova, Dubrovačke republike itd. Tako da imamo doista bogatstvo građana. Ima ih još uvijek nekoliko vezilja živući koji to još uvijek poznaju taj vez, još uvijek rade. I imaju čak nekakve male vezilje u Dražu koje na neki način njegovu tu tradiciju, dakle, polako se prenosi s koljena na koljeno. Sve manje ljudi koji to zna, nažalost, ali to mi je generalno tako sa nematerijalnom baštinom.
domaćina župe preslavnoga imena Marina. Pozdravljam vas sve ovdje u našoj crkvi. Želim svima dobrodošlicu, da se ove večeri doista ugodno i lijepo osjećamo dok budemo uživali u glazbama koje ćemo ove večeri slušati. A ujedno, da ja puno ne pričam i ne dužim, svima vama želim i nakon što budemo uživali ove večeri u lijepom muziciranju, neka ovi dani koji su pred nama, dani Adventa i Božića, doista budu svima sretni i blagoslovljeni, kao i Nova godina koja je pred nama, neka doista svima donese obilje blagostanja. Hvala vam svima, dobrodošli i ugodno se osjećali. Dobro večer svima, zadovoljstvo je pozdraviti vas u ime Upravnog odbora Hrvatskog pjevačkog društva Lipa. Drago mi je da smo se okupili danas na 29. božićnom koncertu. Humanitarnom koncertu, to moram naglasiti, jer i ove godine ćemo pokušati na određeni način pomoći ovaj puta malim dijabetičarima. Želim svojim putem zahvaliti profesoru Župniku što nam je omogućio da nastupimo u ovako prekrasnoj crkvi, u prekrasnom ambijentu. Također zahvaliti gradu Osijeku, Osječko-baranjskoj županiji koji nas kontinuirano prate u našim nastupima i pomažu, a ono što mi je posebno drago danas pozdraviti naše goste iz Novog Sada, to je Hrvatski kulturni centar. Hrvatsko pjevačko društvo Lipa je bila gost Hrvatskog kulturnog centra u Novom Sadu prije nekih mjesec dana, gdje su nastupili u okviru programa Europske prijestolnice kulture, gdje su bili toplo dočekani. Drago mi da smo ovaj posjet mogli danas uzvratiti. Evo, na kraju želim svima vama zaželjeti, vama i vašom obitelji zaželjeti sretne božićne blagdane, puno mira, sreće i blagoslova u novoj godini. A sada pozivam gospođu Opačak da nam predstavi rad udruge Mladi ili sa malim dijabetičara. Moje ime je Andreja Opačak i predsjednica sam udruge malih dijabetičara u Osijeku. Hvala svima od srca što ste došli na ovaj koncert i što ste prepoznali veliku potrebu i na ovaj način nam uljepšali ove blagdanske dane. Sinoć sam u ponoć dobila jedan poziv jednog oca koji inače poznati sportaš u Osijeku, čije dijete završilo u teškoj ketoacidozi u bolnici na intenzivnoj njezi sa šećerom 36,7. Znači, dijabetes je nešto što uvijek mislimo da se događa nekom drugom, pa može se dogoditi i nama. Kao što naš liječnik kaže, prije je bilo 3 djece, sad ih je 25 samo u Osječkoj bolnici, znači taj postotak nažalost raste. Želim se zahvaliti svojoj velikoj glazbenoj obitelji, jer su glazbenici uvijek bili prvi koji su spremni pomoći i tako dragoj kolegici Valeriji Fižbah, koja me od srca ganula sa ovim pozivom. Zatim u glazbenoj školi Franje Kuhača u Osijeku, Ritmosima i svim vašim gostima. Evo, toliko od mene, a sada uživajte u ovom prekrasnom koncertu. Hvala. Evo, dobro večer i od mene. Ja sam Jasna Čondaš, predsjednica sam Hrvatskog kulturnog centra iz Novog Sada. Kao što ste već čuli, Hrvatsko pjevački zbor Lipa iz Osijeka je bio gost u Novom Sadu u okviru projekta Ictum Urbis koji realizujemo uz financijsku pomoć grada Novog Sada, Gradske uprave za kulturu. Također bih zahvalila Osječko-baranjskoj županiji, zahvalila bih velečasnom Filipu Perkoviću iz Župe, koja nam je domaćin danas. Zatim bih zahvalila velečasnom Matiji Periću, koji je imao veliko razumevanje za Hrvatski kulturni centar i koji nas je podržao u našem radu. Također bih zahvalila dirigenticama Valeriji Fižbah, Vlasti Malešević. Zatim bih zahvalila predsjedniku
Hrvatskog pjevačkog društva Lipa iz Osijeka, gospodinu Dragi Žagar. Također bih pozdravila i zahvalila predsjedniku Skupštine Hrvatskog kulturnog centra iz Novog Sada, Draženu Deranji, koji je ovdje danas sa nama. I, nažalost, moram da se izvinim u ime gospođe Svetlane Palade, samostalno solistice, vokalne solistice Hrvatskog kulturnog centra. Nažalost, dobila je koronu i evo, nije danas sa nama, želimo joj brzo oporavak u svakom slučaju. Želim vam ugodne blagdane, srećnu novu godinu i da se družimo i narednih puno godina. Hvala. Da se u ime gostiju obratim vama i da zahvalim i pozdravim redom sve koje je pozdravila moja prethodnica. Doista sam radostan i vjerujem da to kažem u svoje osobno ime i u ime mojih Karlovčana, što smo se mogli ovdje skupiti i nastupiti posebno za ovaj humanitarni i plemenit cilj. Pa eto, drago nam je da smo tu i drago nam je da ovo prijateljstvo koje smo započeli s pjevačkim društvom Lipa prije mjesec dana i dalje nastavljamo i nadam se da ćemo ga nastaviti kroz predstojeće dane, mjesece i godine. Svima vam želim obilje Božjeg blagoslova za predstojeće blagdane i da ne pričam previše, sad ćemo pustiti glazbenicima da pričaju dalje. Sajna si
Marije jedan dodatak, Štilena, budući da nam solistica Svetlana je bila spriječena doći, ona je to trebala odbijati, a ne može nijedan božićni koncert bez Štilena, ja mislim da se slažete.
što reći, 29. božićni koncert, vjerujem da su svi uživali. Posebno mi je drago što evo danas su naši gosti i predstavnici Hrvatskog kulturnog centra iz Novog Sada s kojima njegujemo suradnju i s kojima smo, evo, imamo uzvratni susret gdje smo prije mjesec dana gostovali u Novom Sadu gdje smo također ostvarili izniman nastup. Drago nam je što smo pozvani ponovo u Osijek jer smo bili pre 15 godina i izgleda da nam se dopalo. Novi župnik nas je, koji je preuzeo našu župu, doveo ovamo i danas smo puno naučili o istoriji Osijeka. Na kraju druženje je bilo lepo. Kad saberemo utiske nakon ovog prekrasnog dana, sretan sam ja kao i moji župljani da se ovaj projekt odvija i evo da ga nastavljamo i u ovom tonu, da se posjećujemo međusobno i kao što su nas posjećivali u Karlovcima, da smo i mi došli u Osijek. Nadamo se da će se ovo prijateljstvo jednom i nastaviti i da ćemo uspjeti realizirati što više ovakvih projekata. Neizmjerno mi je drago što smo u prilici ugostiti zbor župe Svetog Trojstva iz Sremskih Karlovaca. Još uvijek nosimo lijepa sjećanja sa gostovanja u Novom Sadu prije nepunih mjesec dana. I posebno mi je drago što ste gosti na našem božićnom koncertu. Božićni koncert je uvijek poseban za nas. Nekako okuplja sve generacije lipaša, jako smo onako s veseljem pjevamo za svoje sugrađane. A evo sad nam je drago da ste vi ovdje da s nama podijelite tu radost Božića i zajedničkog muziciranja. Na taj način u potpunosti realizirali dio programa koji ima naš Hrvatski kulturni centar, a to je suradnja Autonomne pokrajine Vojvodine i Osječko-baranjske županije. Naravno, ovdje smo uz potporu našeg grada Novog Sada, uz potporu Autonomne pokrajine Vojvodine, uz potporu Osječko-baranjske županije. Domaćini su nam bili župa Svetog Čirila i Metoda. Sada se nalazimo u župi imena Marijina. Imali smo prilike posjetiti muzej grada Osijeka i biti na neki način dio adventa koji organizira grad Osijek obilazeći to. I veselimo se budućim suradnjama i započetim razgovorima i dogovorima koje smo danas imali u Osijeku i niz projekata koje očekujemo u sljedećoj godini i u sljedećim godinama zajedno sa gradom Osijekom i Osječko-baranjskom županijom.